Sada bih zamolila gospođu Ružicu Perković, ravnateljicu našeg vrtića, da nam se obrati sa prigodnim riječima. Na početku se pridružujem pozdravima kako bi vas je pozdravila moja kolegica Antonija i zahvaljujem se što ste nam danas ukazali čast svojim dolaskom na proslavu Dana vrtića i obilježavanje 40 godina predškolskog odgoja ovdje u Brinju. Dječji vrtić u Brinju djeluje kao ustanova predškolskog odgoja od 1986. godine i to najprije kao sastavni dio dječjeg vrtića Ciciban Otočac. Tada je rad bio organiziran u jednoj odgojno-obrazovnoj skupini, upisano je 9 djece, radile su 2 odgojiteljice u toj skupini, a jedna djelatnica je radila na poslovima kuhanja i spremanja. 1. siječnja 1998. godine naš vrtić postaje samostalna ustanova predškolskog odgoja pod nazivom Dječji vrtić Tratinčica Brinje. Rad je bio organiziran u jednoj, a povremeno u 2 skupine, međutim vremenom se pojavila potreba za proširenjem kapaciteta, pa smo 2019. godine otvorili jaslice, a prošle godine 2025. otvorili smo i 3. odgojno-obrazovnu skupinu. Posebnu pažnju našem vrtiću posvećujemo stvaranju sigurnog, funkcionalnog i estetski ugodnog okruženja kako bi djeci omogućili kvalitetan boravak, igru i istraživanje, a rezultat toga je nakon 40 godina stabilna, otvorena ustanova usmjerena na kvalitetu, ali i na toplinu, sigurnost i zajednicu posvećenu svakom djetetu. U središtu našeg rada uvijek su djeca i njihove potrebe. Posebnu pažnju posvećujemo razvoju emocija, empatije i međusobnog uvažavanja. To su temeljne društvene vrijednosti jer smatramo da su sposobnost za razumijevanje drugih, prihvaćanje različitosti i kvalitetna suradnja temelji za zdravo društvo. Isto tako, mi smo ti koji odgajamo nove generacije i utječemo na to kako će nam društvo izgledati u budućnosti. Cilj nam je stvoriti okruženje u kojem će se svako dijete osjećati sigurno, prihvaćeno i vrijedno i kojem će imati prostora da razvija svoje potencijale. Veliku važnost pridajemo partnerstvu s roditeljima koji gradimo kroz otvorenu, iskrenu i kontinuiranu komunikaciju temeljenu na međusobnom uvažavanju, poštovanju i povjerenju. Partnerski odnos jedno je od osnovnih načela našeg nacionalnog kurikula za rano i predškolsko obrazovanje. Smatramo da je taj odnos ključan za razvoj djeteta, jer dosljednost, razumijevanje i zajedničko djelovanje roditelja i ustanove uz poticajnu sredinu utječe na optimalni rast i razvoj djeteta. Na tom partnerskom odnosu, dragi roditelji, ja vam se od srca zahvaljujem. Zahvaljujem se i našem osnivaču, općini Brinje na čelu sa načelnikom gospodinom Zlatkom Fumićem, koji nam je najveća podrška u našem radu. Zahvaljujem se Vladi Republike Hrvatske koja ulaže u izgradnju i obnovu vrtića u Republici Hrvatskoj, pa tako i našeg u Brinju. Ovom prilikom prenosim vam pozdrave gospodina Momira Karina, koji danas nije ovdje s nama, ali je naša velika podrška i uvijek je uz nas. Zahvaljujem se i podršci naše Ličko-senjske županije. Dozvolite mi da se ovdje zahvalim posebnom čovjeku koji je ovu priču pokrenuo prije više od 40 godina i koji je zaslužan da danas slavimo ovaj dan. Posebne zahvale našem prvom ravnatelju dječjeg vrtića Ciciban Otočac, koji je bio i naš vrtić, a to je gospodin Ante Devčić. On danas nije s nama iz svojih objektivnih razloga, ali je u mislima s nama. I što još reći? Već da je svaki gore od navedenih sudionika odgojno-obrazovnog procesa karika u lancu i svaki ima obvezu i dužnost učiniti najbolje što može učiniti iz svog djelokruga, kako bi ova djeca koja na jesen kreću na svoje putovanje prema školi
imali bezbrižno djetinjstvo, bezbrižno školovanje i sigurnu budućnost. Naravno, to uveliko ovisi o njima samima, ali najvažnije je da gore u ovom spomenutom lancu ne zakaže ni jedna karika, a to smo mi odrasli. Poruka vama, djeco, nastavite rasti radoznalo, hrabro, slobodno, vjerujte u sebe i svoje mogućnosti i ostanite uvijek svoji. Nastavite graditi naše Brinje na ponos nama koji smo dali svoj pečat u temelje vašeg odrastanja. Još jednom se zahvaljujem svima vama što ste nam ukazali čast svojim dolaskom na proslavu 40 godina predškolskog odgoja u Brinju i zajedno s nama, ovdje s mojim djelatnicima dječjeg vrtića, udarili temelje za daljnji, još brži i kvalitetniji rast i razvoj predškolskog odgoja u našoj općini Brinje. I još nešto, svima vama koji nosite to lijepo ime Ante, Antonija i izvedenicama iz istog, sretan imendan koji slavite u subotu. A našem vrtiću, čiji je Sveti Ante zaštitnik, želim još puno ovakvih okruglih rođendana, neka ga Sveti Ante prati svojim zagovorom da bude mjesto ispunjeno dječjim smijehom, prijateljstvom, igrom i bezbrižnim odrastanjem. Hvala vam na pažnji. Zamolila bih naše goste da nam se obrate sa par riječi. Molim zamjenicu župana Ličko-senjske županije, gospođu Jasnu Orešković-Brkljačić. Hvala. Poštovani načelniče, poštovana ravnateljice, dragi roditelji, bake, djedovi, suradnici, stručni, svi ovi koje je naša draga Antonija navela, a posebno draga djeco, evo čast mi i zadovoljstvo danas biti s vama u ime Ličko-senjske županije u svoje osobno ime na obilježavanju 40 godina rada dječjeg vrtića u Brinju. Prošle godine smo bili isto tako, pa evo kako je godina dana brzo prošla, vjerujem da je isto tako proteklo i ovih 40 godina. Čestitam vam na vašem radu, upornosti, evo lijepo je sjetiti se čovjeka koji je cijelu priču započeo, gospodin Ante Devčić, pa evo prenosim i svoje osobne pozdrave gospodinu Anti. Svaka ovakva velika priča je potrebna puno rada, puno zajedništva, vi ste to sa svojim radom i dokazali. Djeco, evo, danas ćete nam se predstaviti, vjerujem da ste kao i svake godine priredili izvrstan sadržaj, pa evo nećemo dužiti, jedva čekamo da vas vidimo, da vas gledamo. Sretno u školi koja će vam krenuti na jesen i ponesite sa sobom ono što su vas vaše odgajateljice i ovdje u ovoj ustanovi učila, a to je međusobno uvažavanje i empatija jedni prema drugima. Evo, zahvaljujem se još jednom svima. Hvala. Molim načelnika gospodina Zlatka Fumića da nam se obrati sa prigodnim riječima. Hvala voditeljici. Pozdravljam sve redu i čašćom kako je navedala voditeljica. Posebni pozdrav o svima ovima ravnateljicama koje ima stvarno dosta puno tu kod nas. Hvala vam na dolasku. Pozdrav i prije svega ovima bubamarama. Kad sam došao za načelnika, bilo je 18 djece u vrtiću. Sad imamo, hvala Bogu, 60. Evo, tu je Danijela, moja velika prijateljica. To je ono što mene kao načelnika čini sretnim. Poslije ću se malo našaliti pa ću vam reći još neke informacije. Medije pozdravljam, voditeljicu gledajte kako nam je lijepa, pa vi morate čak i svoju struku promijeniti. Ali ovo je najljepše što vi radite, stvarno je najljepše biti teta. Roditelje, bake, dede, svi mi smo zaslužni da mi danas nas ima tako, hvala Bogu, 60 i moram otkriti da ovih dana projektiramo to vrtić područni i u Križpolju. Znači, naše potrebe su sve veće, ne znam ko je za to zaslužan, ali prije svega roditelji. Posebno sam sretan, ovih dana mi je rekla ravnateljica da nakon dugo vremena mi u prvi razred upisujemo 29 djece. To zaslužuje pljesak. To na državnom nivou nije zapamtjeno
Znači, imali smo u jednom trenutku ravnateljice pred 6-7 godina 7 djece, sad imamo 29. To je stvarno sreća, to je bogatstvo od Boga i ovih roditelja koji se za to su pobrinuli. Čestitam, pozdravljam posebno svoju prijateljicu, dožupanicu, prije svega ona je moja prijateljica, kad god nešto treba za društvene djelatnosti, ona je tu. Također prenosim pozdrave i županu, prenesite pozdrave Vladi Republike Hrvatske, kad god ja zakucam na vrata, kaže da on je gore dobar jako. Da, ali to se trebalo zato izboriti. Momir Karin je moj osobno prijatelj. I kad treba, evo, radit ćemo obnovu škole stare, ja Momira mogu nazvati. To sam ja sretan. Ali da li Bog da takvi ima više ljudi, onda ja lakše radim. I svi mi kolege moje. Još jednom vam čestitam, zamolio bi i na kraju šećer, ali htio sam prije dožupanici uručiti poklon, onda ću šećer spomenuti. Dožupanici. A šećer za kraj je to ova gospođa u plavome, koja je već tu 40 godina prisutno. Svi se pitaju hoće li u mirovinu. Neće još. Ja joj neću dozvoliti. Spomenula je gospođa 98. godinu. Znači, ne morate bar da 30 ne budete ravnateljica. A to je za 2 godine. Ja vam želim puno uspjeha i dalje u radu. Super surađujemo, hvala na ovim komplimentima na moj račun. Normalno da moja vrata su vam uvijek otvorena, vi to znate. I jedino tako more vrtić biti uspješan. Čestitam vam, kažem, vaših 40 godina i ovi 30 koji skoro dolazidu i nadam se i dalje da ćemo biti svi sretni. Od srca moje čestitke gospođi Ružici Perković, to je taj šećer. Hvala vam svima i lijepo se osjećate kod nas u općini Brilje. Lijepo je vidjeti ovako dvoranu. Skoro ko kad je dan općine. Hvala. A sada, najljepši dio, nastupaju oni zbog kojih smo danas ovdje. Slijedi program koji izvode djeca vrtićke skupine Bubamare. Svi znamo koliko tjedan ima dana, a to znaju i naše Bubamare koji će vam otpjevati pjesmicu od ponedjeljka do nedjelje.